Serijal Vukovarske tajne. Ukopani podrumi, bunkeri, skloništa i ruševine. Dobar dan, poštovanje. Ja sam Damir Plavšić. Pozdravljam vas iz grada Vukovara, koji leži na obroncima Fruške gore, a dalje prema zapadu je takozvani Vukovarski ravnjak. Ovdje vam želim pokazati kako, s obzirom da grad Vukovar leži na obroncima sa dosta manjih i nekoliko većih brda, ljudi su u tim brdima bušili rupe, ograđivali ih ciglom i to im je u prijašnje doba, još i prije Drugog svjetskog rata, služilo kao hladnjak, jer tu su bile dosta niže temperature u odnosu na temperature koje su vani, i kupovali su velike kocke leda koje su se donosile sa Alpa, i kada se takva rupa zatvori, ona može dosta imati relativno nisku temperaturu, tako da eto više je služilo ljudima kao nekakav hladnjak. A sada ću vam pokazati, ovdje je malo, kako bi rekao, veće, organiziranije prostor, malo veći, koji je dakle ograđen, odnosno ozidan sa ciglom. Sad ovo je možda čak i neka ventilacija. A ovakvi su prostori tijekom Domovinskog rata služili za smještaj naših civila. Bili su dosta sigurni. Prostor ispred ulaza bio je ograđen sa vrećama, sa pijeskom, tako da bi zaustavile gelere. A ovdje, čak ovaj ovdje dio bi mogao biti, odnosno možda je i bio nekakav bunar, ili čak možda i WC u kojem su ljudi vršili nužde. Važno je da ovo snimimo, jer vidite, ovaj prostor se već runi i jednoga dana ovo će se sve srušiti, tako da evo, ostaće ova snimka da bi ljudi mogli vidjeti kako se ovdje živilo prije Drugog svjetskog rata od davnina, a isto tako gdje su ljudi živjeli mjesecima tijekom napada na grad Vukovar. I eto kako je to sve skupa izgledalo. Vidite, čak i ovo sa ciglom se ruši, tako da vjerovatno će ovdje uskoro biti sve zatrpano.